Što je dobro djelo? Teško mi je zamisliti život čovjeka koji nikad ništa ne radi, iako ja često ne radim ništa. Dosađivanje i izražavanje ne pridonose ničemu. Nije loše malo se odmoriti nakon napornog dana, odvojiti malo vremena za sebe, malo uživati i razmišljati. Ali je zato loše raditi samo to cijelo vrijeme, cijeli dan, a ništa korisno. Lijepo i dobro. Mali posjeći i mala dobra djela kojima činimo nešto korisno, uistinu su prave sitnice i lagani su, a time činimo toliko dobro. Oni će nam pomoći da ispunimo svaki dan i da na večere kad ležemo u krevet možemo zadovoljno protrljati ruke i reći: dobro sam to obavio ili obavila. Tako ćemo se osjećati puno bolje i biti sretni. Od nas nitko ne traži da činimo velika djela, nešto veliko i teško. Dovoljno je svakoga dana nešto malo dobroga učiniti. Nekome pomoći, nešto učiniti za nekoga, napraviti neki koristan posao. Dobro činimo i samim time što drugima dajemo primjer. Dobra djela bi trebala ući u našu svakodnevnicu i mi bismo se trebali truditi učiniti da bude tako. Kada netko učini nešto loše, on ili unesrećuje druge, ili radi loše sebi. Zato, iako nitko nije savršen, treba izbjegavati loša djela, a to će nam biti sve lakše što ćemo više dobrih djela činiti. Ako budemo svi radili samo dobre stvari, bit ćemo toliko sretni. Ljepše ćemo živjeti i cijeli će svijet biti toliko ljepši. Da bi dobro umjesto zla ovladalo svijetom, moramo naviku činjenja dobra prenositi na druge naraštaje, koji će onda prenositi na sljedeće i tako širiti dobro. Nije dovoljno samo ne činiti zlo. Ako želiš i ti pridonositi boljem svijetu, kreni odmah s prvim dobrim djelom. To nije nikakva umjetnost, niti ništa posebno. To bi trebala biti uobičajena stvar, baš kao jelo, piće i spavanje. To je mala stvar kojom usrećujemo i sebe i drugoga. Jesi li se ikada osjetio sretnim kada si vidio da si usrećio drugoga? Jesi li ikada bio sretan zato što te netko usrećio? Eto vidiš kakav je to lijep osjećaj, što jedno malo dobro djelo čini. Uvijek imaj na umu sljedeće, da činiti dobro nije teško, da dobrim djelima usrećemo i druge i sebe, da dobra djela pridonose boljem svijetu. Da zato dobra djela treba samo činiti i poticati i druge da ih čine. Za kraj, da ne duljim, samo ću još kratko reći ovo. Čini mi se da je sve ovo uzalud pisalo, ali se nadam da će Igor barem nekoga potaknuti na drugačije razmišljanje i na dobro djelo. Thank you.
u, ajmo reći, svečano osnivanje vašeg školskog volonterskog kluba, iskrena hvala. To, ta prilika da je naša škola u mreži i da postane aktivni onih volontiranja kroz školski klub, naročito zahvaljujemo voditelju centra Promi, koji je nositelj projekta i bez čije podrške i vođenje i ovoga dana kao formalnosti ne bi bilo. O tome što je Promi i kako je zapravo projekt osmišljen, to ćemo kasnije kroz dani dvije konferencije kada se gospodin Jelinić bude obratio vama. Sada ja molim da ga jednim velikim pljeskom pozdravite, on je prvi put u našoj studijini. To je ovaj gospodin Fu koji se ne želim obratiti. Zapravo točno za mjesec dana naša udruga puni 20 godina rada.
priču, nego su tu i oni koji rade s mladima. Dakle, to su škole, to su organizacije civilnog društva, to su druge ustanove. Ja se često volim šaliti reći da su to i ustanove koje i njihovi silno rade s mladima. Tako evo, mi često izgrađujemo s policijom, da bi da poput to mladima se čini možda iz neke perspektive nepotrebno ili da ne govorim neke druge riječi, ali to je naprosto dakle, važno da taj rad s mladima bude što kvalitetno. Danas smo se ovdje okupili evo da na neki način zaokružimo i ovu priču oko školontiranja. Kad smo osmišljavali projekt, kako ga nazvati i kako zapravo na neki način staviti mu ime koje će biti prepoznatljivo, zvučno, ne samo u lokalnoj zajednici, nego i gdje god se on bude provodio i spominjao, jer u samom početku, ja moram priznati, mi nismo znali da ćemo doći u Kutinu. Zašto? Zato što projekt je osmišljen u suradnji i partnerstvu s tri škole, to su prije svega tehnička škola Sisak, Vama najbliža, dakle iz Sisačko-moslavačke županije, a onda još prije iz Vukovarsko-srijemske, to je srednja ekonomska škola u Vukovaru i osnovna škola Nikole Andrić iz Vukovara. Razmišljali smo i rekli smo, hajmo nazvati projekt školontiranje, sama će nam riječ otkriti zapravo da se radi o toj jednoj poveznici između škola, odnosno da se radi poveznici između škola i volontiranja. I tako je to evo simpatično na neki način prihvaćeno, ne samo među nama koji danas jesmo tu u ovom projektu, nego i među drugim dionicima, a posebice da smo išli svečano potpisivati ugovor u ministarstvo, koje nam je rekao, vi imate najzanimljiviji projekt, odnosno naziv projekta. Svi nekako imamo neke klasične nazive, volontiramo zajednici, volontiranje do ovoga i onoga i tako dalje, međutim ovo je bila jedna jasna poruka dakle, da se radi o toj jednoj poruci. Ja ne bih dulje pričao o samom projektu, jer projekt će zapravo biti nešto što će još uvijek trajati. Sam uvod o tome smo imali priliku čuti dakle, da bez truda i potpore same škole, prvenstveno vodstva škole koji je dopustio, da ovo kažem i djelatnicima, Verti i Osipu, da nam se priključe ovim svim radnjama, odnosno predradnjama otvaranja ovog školskog volonterskog kluba, ne bi bili danas tu gdje jesmo. Imali smo edukaciju u Đakovu i često evo i na drugim otvaranjima školskih volonterskih klubova ističu kako su naučili zapravo razliku između humanitarnih aktivnosti, poslovnih aktivnosti koje ja vjerujem da i vaša škola zasigurno provodi, do toga što to je zapravo volontiranje u skladu sa zakonom koje je Republika Hrvatska ima. S druge strane, onaj neizbježni segment, rad s mladima i rad u zajednici, budući da evo i ovim projektom ciljamo da negdje sve ovo što učimo, što radimo i što provodimo i što će se provoditi u školskom volonterskom klubu, zapravo ne ostane ovdje između četiri zida. Da to negdje bude prepoznatljivo, kad izađemo u lokalnu zajednicu, na taj način razvijamo volonterstvo, tako bi je došlo. Stoga, evo, zapala prije svega na uključivanje, na odaziv u ovom projektu, a onda ono što bih htio svakako istaknuti jeste da ovim svečanim činom, zapravo otvaranje školskog volonterskog kluba, programom svojim koji ste sačinili u ovom projektu, postajete dio jedne mreže školskih volonterskih klubova, dakle škola prije svega koje imaju svoj klub. U ovom projektu, u našem projektu, to je 10 škola, 5 područja Sisačko-moslavačke i 5 područja Vukovarsko-srijemske županije. Evo sad, prije nego što sam ovo izgovorio, ja sam prebrojao u glavi, to je točno 5 osnovnih i 5 srednjih škola, što je zanimljivo na kraju se dogodilo. Ali ste postali dio jedne velike mreže, jer kroz projekte sve koji su odobreni kroz sredstva Europske unije, odnosno Europski socijalni fond, trenutno, dakle, u ovim mjesecima se otvara preko 150-160 školskih volonterskih klubova širom Hrvatske. Tako da ja ne bih rekao da smo mi, možda i jesmo piloti negdje u malim lokalnim zajednicama, ali zapravo smo stvorili jednu veliku mrežu škola koje će se baviti, sustavno baviti razvojem volonterstva, jer svakako smo imali to priliku već čuti i vidjeti da škole ovdje naravno i provode volonterske akcije i humanitarnog karaktera, ali i neke druge. I možemo biti ponosni jer ćemo možda biti model za one škole koje nisu otvorile, koje nisu planirale još možda školski volonterski klub, da nam možda kopiraju naše ideje, da vide u nama neku pogoditelju i da na neki način zapravo volontiranje u svim školama u Republici Hrvatskoj postane nešto što je trajno, nešto što je prihvatljivo prije svega kako kod učenika, tako i kod roditelja, a onda s druge strane da škole postanu dakle, i jedni lokalni motori u zajednici koji će da
tog razloga, evo za početak, danas mi smo donijeli jednu određenu tehničku pomoć za školu, odnosno za rad kluba. Tu je jedan fotoaparat za praćenje svih onih lijepih trenutaka, nadam se, koje će se dogoditi kroz samu provedbu programa kluba. Pa evo, aparat za taj dio, a odnosno laptop, jedan odnosno prijenosno računalo za planiranje aktivnosti, za izradu izvještaja, može i za to, ili za neke druge planove i aktivnosti koje imate. A onda evo, kako nam je sad snijeg pao, morat ćemo malo samo pričekati, jer vjerujem da sigurno ćete imati aktivnosti koje će se događati oko škole i negdje vani. Mi ćemo jednom prilikom imati na proljeće i ovdje donijeti alata za školu, tako da evo neke akcije koje planirate možda možete usmjeriti u tom dijelu. Naravno, sredstva financijska koja su osigurana kroz ovaj projekt za provedbu onih ideja koje osmislite zajedno vi kao koordinatori, vi roditelji i vi učenici koji ste uključeni u školski proces. Evo, to je negdje za sada. Svečana oprema je tu, podjeljujemo i želim vam ugodan i sretan i uspješan rad. Gracias.
školontera prijavio, koji bi bili u školskom volonterskom klubu. Pa nam bi trebao i logo, slobodno bi trebao i naziv našeg školskog kluba. Budući da nam je naziv neko stavio, imali su kuticu koju su stavljali djeca prijedloge, ali ne znamo autora. Znači, nepoznat junak, uzmimo srce, odabrali smo taj naziv, a logo, evo, svi ga imamo prijedlogu vidjeti, ali smo uzmimo srce stavili logo, učili tu, pa ja molim kolegu da, da, evo. Što meni kolegica Berta ukrala apsolutno sve riječi. Prvo čisto svojim se da sebe pozdraviti ovoga. I evo prvo da David dođe poslati u uređenje, pošto je David auto znači loga, da ga bira volontiram, pa izvoliš. Zaista evo što više reći, svi su rekli, prije mene sve jedino ona dobro poznata, vidjeti, pa uz to volonsko srce koje je vratno sa mnogim područjima i širimo se i zaista eto prepoznatelji, pa idemo onda i u ovom smjeru volontiranja da još jača zaštita. Eto, pa osnovim še od 10. Pridružili su nam se i vatrogasci, pa
Ajmo lijepa, prođi.